95. poglavlje, njegovi posljednji dani. Počevši na dan zahvalnosti, William Branham je propovjedao 5 puta u Shreveportu u Louisiani u Life Tabernacle, crkvi gdje je Jack Moore bio pastor. U četvrtak navečer 25. studenog 1965. govorio je nevidljivo jedinstvo nevjeste Kristove. To vjenčanje koje je predstavio odvija se upravo sada. Događa se kad osoba čuje i primi dokazanu riječ za ovo doba. Isus ženik je ta dokazana riječ. Pavao je objasnio ovu tajnu u Efežanima 5:25-27. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu i sebe predao za nju da je posveti očevsiši je kupelju vode u riječi te predvede sebi crkvu slavnu, bez mrlje ili nabora ili čega takvog, nego da bude sveta i bez ljage. Bil je rekao, ako stojite s Božjom riječi, onda stojite potpuno opravdani kao da to uopće nikad niste učinili. Haleluja! Pričajte mi o danu zahvalnosti. Zahvalniji sam za to nego za bilo što drugo. Vi ste čista, kreposna, bezgrešna nevjesta Sina živoga Boga. Svaki čovjek i žena koji su rođeni od Duha Božjeg, oprani u krvi Isusa Krista i vjeruju svaku Božju riječ, stoje kao da uopće nikad niste pogriješili. Savršeni ste kroz krv Isusa Krista. Odvojite se od ljudske i dođite ovdje na sunce gdje možete sazrijevati s ostatkom pšeničnog uroda. Čujem dolazak kombajna. Idete na svadbu na nebu i nosite vjenčani prsten predodređene nezaslužene milosti. Bog je to sam učinio. On vas je poznavao prije postanka svijeta te je on navukao vjenčani prsten na vas tako što je stavio vaše ime u knjigu života jaganjca. Kakav dan zahvalnosti. Haleluja, slava našem Bogu. U petak navečer Bill je propovjedao Djela su izražena vjera, gdje je objasnio 2 citata iz pisma koja se na prvi pogled čine kontradiktorno. Jakov 2:21-23 kaže da je Abraham opravdan svojim djelima, a ne samo vjerom, dok u Rimljanima 4:1-8 Pavao kaže da je Abraham opravdan vjerom, a ne djelima. Ovi citati iz pisma nisu kontradiktorni, već su jednostavno različite strane iste kovanice. Jakov je gledao na Abrahama iz ljudske perspektive, a Pavao je gledao na Abrahama iz Božje perspektive. Ljudi mogu jedino biti spašeni kroz vjeru u Isusa Krista, ali prava vjera u Krista će se prirodno izraziti kroz dobra djela. U subotu ujutro Jack Moore je bio domaćin doručka u lokalnom hotelu nakon kojeg je Bill govorio na temu pokušati služiti Bogu bez da je to Božja volja. Te noći, ponovno u Life Tabernacle, propovjedao je Čuo sam, ali sada vidim. Uzeo je naslov iz Joba 42:5. Nakon što je Bog razgovarao s Jobom iz vihora, Job je rekao, po čuvanju tek poznavah te dosad, ali sada te oči moje vidješe. Bill je objasnio što je Job mislio, a onda je pokazao kako se ovaj citat iz pisma odnosi na 20. stoljeće. Koristio je vlastitu službu za primjer. Koju priču je koristio? Mogao je odabrati bilo koju od stotina tisuća vizija, proroštava, čuda i nadprirodnih događaja koje je proživio tijekom svojih 56 godina. Odabrao je ispričati svoje iskustvo iz 1959. kad ga je Bog naučio značenje Marka 11:23. Ako kažeš ovoj gori da se pomakne i baci u more i uistinu vjeruješ da će se to dogoditi, dogodit će se. Ispričao je kako je lovio vjeverice u to vrijeme, a nije bio uspješan u tome. Bog mu je rekao da kaže što god želi da će se to dogoditi. On je rekao Bogu da želi svoj lovački limit vjeverica. Iz ničega osim hladnog zraka pojavile su se vjeverice, a on ih je upucao. U nedjelju ujutro 28. studenog 1965. Bill je propovjedao Bože jedino predodređeno mjesto štovanja, što je ispod prolivene krvi Isusa jaganjca Božjeg. Onda u nedjelju navečer propovjedao je službu koju je nazvao Na krilima snježno-bijelog goluba. Posudio je naslov iz poznate country western pjesme koju je čuo na radiju u autu dok se vozio diljem zemlje. Pjesma je imala kršćansku temu i svidjela mu se. Tijekom službe, Bill je ispričao svom auditoriju kako mu je Bog govorio dok je pješačio u Sabino kanjonu i kako mu je Bog dao znak kroz snježno-bijelog goluba. Na kraju svoje službe otpjevao je pjesmu Na krilima goluba. Noa je plovio kroz poplavu mnogo dana. Na razne načine tražio je zemlju. Imao je problema, ali ne odozgor. Bog mu je dao svoj znak na krilima goluba. Na krilima snježno-bijelog goluba, Bog šalje svoju čistu, dragu ljubav.
znak od ozgor na krilima goluba. Isus, naš spasitelj, došao je na zemlju jednog dana, rođen je u štali u jaslama sa sjenom. Iako odbačen ovdje, ali ne i gore, Bog nam je dao svoj znak na krilima goluba. Na krilima snježno-bijelog goluba, Bog šalje svoju čistu, dragu ljubav, znak od ozgor na krilima goluba. Do tu je Bill pratio riječi poznate pjesme precizno koliko ih se moglo sjetiti. Sad je dodao treću kiticu koju je sam sastavio. Iako sam patio na razne načine, molio za isciljenje danju i noću, Otac gore nije zaboravio vjeru, on mi je dao svoj znak na krilima goluba. Nakon ove pjesme uslijedio je staromodan red za molitvu. Jack Moore je kasnije rekao da od svih sastanaka na kojima je bio s Williamom Branhamom, ništa se ne može usporediti s duhom ljubavi, vjere i proslavljanja koji je tekao kroz Live Tabernacle te noći. Tijekom prvog tjedna prosinca, William Branham imao kratak izlet propovjedanja u Južnu Kaliforniju. Njegovo prvo zaustavljanje bilo je u Yumi, u gradu na jugozapadnom uglu Arizone, blizu granice s Kalifornijom i Meksikom. U subotu navečer 4. prosinca 1965. govorio je na svečanoj večeri Full Gospel Businessman Fellowshipa u Ramada Inu. Njegova tema bila je uznesenje, odnosno tajni odlazak nevjeste Kristove prije perioda velikih patnji. Pročitao je prvu Solunjanima 4 od 13 do 17. Ne bih htio da budete u neznanju, braćo, glede onih koji su usnuli, da ne tugujete kao ostali koji nemaju nadu. Jer ako vjerujemo da je Isus umro i uskrsnuo, tako će Bog i one koji su usnuli u Isusu privesti zajedno s njim. Ovo vam doista velimo po riječi Gospodinovoj. Mi živi, mi preostali do dolaska Gospodinova, nećemo preteći onih koji su usnuli. Jer će sam Gospodin sa zapovjedničkim zovom, s glasom arhanđela i s trubljom Božijom sići s neba i najprije će uskrsnuti umrli u Kristu, a potom ćemo mi živi preostali zajedno s njima biti uzneseni u oblacima u susret Gospodinu u zraku. I tako ćemo uvijek biti s Gospodinom. Među mnogim poantama koje je iznio u svojoj službi, možda je najznačajnije njegovo obrazloženje zova, glasa arhanđela i trublje Božje. Rekao je, prvo što odzvanja je zov, poruka glasnika koja priprema ljude. Drugo što odzvanja je glas uskrsnuća, isti glas koji je pozvao Lazara iz groba u Ivanu 11:38-44. Treće što odzvanja je trublja i poziva ljude na Jaganjčevu večeru na nebu s njegovom nevjestom. Sjetite se tipa iz Starog Zavjeta. Trublja je uvijek pozivala Židove na njihov blagdan truba. Vidite, prva stvar koja nastupa je njegova poruka koja okuplja nevjestu. Sljedeće je uskrsnuće usnule nevjeste onih vjernika koji su umrli u prijašnjim crkvenim dobima. Oni su okupljeni i trublja ih sve poziva na svjetkovinu na nebu. Mi smo upravo tamo spremni sada. Samo je jedna stvar preostala. Crkva koja izlazi treba sazrijeti na suncu. Veliki kombajn će uskoro naići. Stabljike će se spaliti, ali zrna će biti sakupljena u žitnicu. Govorim vam ovo jer je to život. Jer sam odgovoran Bogu što to kažem. Moram to reći. Moja služba isciljenja vjerom bila je samo za privući pažnju ljudi. Cijelo vrijeme sam znao da će doći poruka i ovdje je. Ti sedam pečata otvoreni i te tajne otkrivene. Jednog dana kad sam počeo propovijedati tih sedam crkvenih doba, nazvao sam Jack Moore koji je veliki teolog. Rekao sam, Jack, tko je ova osoba iz prvog poglavlja otkrivenja poput sina čovječeg što stoji tamo s kosom bijelom poput vune? Rekao sam, Isus je bio mlad čovjek, kako je on mogao imati kosu bijelu poput vune? Jack je rekao, brate Branhame, to je bilo njegovo slavno tijelo. Meni to nije zvučalo istinito. Kad sam otišao u svoju sobu i počeo se moliti, Bog mi je rekao što je to uistinu. Vidite, uvijek sam propovijedao da je Isus bio božanstvo, a ne samo čovjek. On je bio Bog očitovan u tijelu, atribut Božje ljubavi koji je sišao i prikazao se ovdje na zemlji. Isus je bio Božja ljubav koja je načinila tijelo da sam Jahve živi u njemu. On je bio punina božanstva tjelesno. Bog je očitovao ono što je on bio kroz to tijelo. To tijelo je moralo umrijeti da on može oprati nevjestu svom krvlju. Ne samo da je njegova nevjesta oprana i da joj je oprošteno, ona je opravdana. U Božjim očima ona to nikad uopće nije učinila. Ona stoji tamo udana za čestitog Sina Božjeg. Ona je bila predodređena. Bila je zarobljena u ovom svijetu grijeha, ali kad je čula istinu i izašla, krv Jaganjca Božjeg ju je očistila. Onda je ona čestita. Na njoj uopće nema grijeha.
Stoga, poruka okuplja nevjestu. To je zov. Nakon završetka službe, Bill je dobio ugodno iznenađenje. Uručena mu je prva kopija njegove knjige Otkrivenje sedam crkvenih doba. Tvrdog uveza s tamnoplavim koricama, knjiga je imala 381 stranicu podijeljenu u 10 poglavlja. Prvo poglavlje zvalo se Otkrivenje Isusa Krista, a posljednje Sažetak doba. Njegova knjiga bila je puna biblijskih stihova, crkvene povijesti i osobnih komentara, majstorski isprepletenih u divnu sliku. U nedjelju navečer Bill je propovjedao crkvi Zajednica Božja u Rialtu u Kaliforniji, 80 km istočno od Los Angelesa. Ovu službu je nazvao događaji koji se imaju dogoditi i rekao je da nastavlja gdje je stao prošle noći u Jumi. Njegov biblijski tekst bio je Ivan 14 od 1 do 7, gdje Isus kaže: "Neka se ne uznemiruje vaše srce, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U kući oca mojega ima mnogo stanova, da nije tako, rekao bih vam. Idem vam pripraviti mjesto, i ako odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate, i put znate." Reče mu Toma: "Gospodine, ne znamo kamo ideš, kako možemo znati put?" Reče mu Isus: "Ja sam put i istina i život. Nitko ne dolazi k ocu osim po meni. Da ste upoznali mene, i oca biste moga upoznali. Od sada ga i poznajete i vidjeli ste ga." Bill je napomenuo da se ovaj citat često koristi na sahranama. U retrospektivi, ova služba zvuči kao da on propovjeda svoju vlastitu sahranu. Ne na tužan, zamišljen način, već s radosnim iščekivanjem onog što dolazi. Bill je rekao: "Zahvalan sam za otvorena vrata poput ove crkve koja mi je dozvolila da dođem i inspiriram mlade ljude poput vašeg pastora. Postajem star i znam da su moji dani odbrojeni. Sad znam da ovi mladi ljudi mogu uzeti ovu poruku i raznijeti je do dolaska Gospoda, ako on ne dođe u mojoj generaciji, što se nadam da ću ga vidjeti. Svakodnevno ga čekam i gledam, čuvam se spremnim za taj čas." Bill je govorio o Božjom beskonačnom umu u odnosu na naše ograničeno razumijevanje života i svemira. Naši ograničeni umovi ne mogu dokučiti što znači beskonačno. Bill je rekao da Bog zna sve što je ikada postojalo, sve što je sada i sve što će biti. Stoga ništa nije neuravnoteženo u njegovim planovima. On je planirao naše rođenje i on zna sekundu kad ćemo umrijeti. Naši umovi su limitirani. Nama se život čini pun nesigurnosti. Nitko od nas ne zna čas kad će umrijeti. Možda danas poginete u nesreći ili možda noćas umrete od srčanog udara. Ali smrt nije kraj. Isus je rekao: "Idem vam pripraviti mjesto." Nakon smrti, kršćani će nastaviti svoje živote na drugom mjestu. To neće biti duhovan svijet. Biće pravo mjesto, poput Edenskog vrta, gdje ćemo jesti i piti, raditi i igrati se i proslavljati našeg stvoritelja. U tom raju imat ćemo stvarna tijela. Bill je objasnio da su nova tijela stanovi za koje je Isus rekao da će nam pripremiti. Svi stanovi bit će drugačiji. Bog voli raznolikosti. On nas je sve načinio različitima ovdje na zemlji. Tako će biti također na nebu. I ne samo naše fizičke karakteristike, naše osobnosti u nebu bit će jednako raznolike i raznovrsne kao što su ovdje na zemlji. Zapazite raznolikost ljudi koje je Isus izabrao za svoje apostole. Petar je bio drzak i postao je vatren propovjednik. Andrija je bio oprezniji i cijelo vrijeme se molio. Pavao je više bio učenjak. Ne možete suditi da je jedan apostol bio bolji od drugog. Bili su različiti jer ih je Bog načinio takvima. Pogledajte raznolikost osobnosti među kršćanima. Neki su bučni i kategorični, drugi su tihi i ljubazni. I mnoge nijanse osobnosti postoje među ta dva ekstrema. Ali svi su dio kraljestva Božjeg ako su nanovo rođeni. Postoji jedna stvar koju svi kršćani imaju zajedničku. On ili ona ispunjeni su dijelom Božjeg duha. Postoji samo jedna vrsta vječnog života i to je Božji život. Stoga Božji život mora biti u vama da biste živjeli zauvijek. Ako Božji duh živi u vama, to vas čini Božjim atributom. Bill je rekao: "Ako smo mi ti Božji atributi, ne možemo živjeti po vjerovanjima ili denominacijama. Moramo živjeti po riječi. Nevjesta Kristova je dio ženika kao što je bilo koja žena dio svog muža. Prema tome, mi moramo biti riječ nevjesta." Što je riječ nevjesta? To je očitovanje za ovaj čas.
Nevjesta nije vjerovanje ili denominacija, već živi atribut Božji koji prikazuje Božje atribute svijetu. Blizu kraja svoje službe ispričao je svoje iskustvo odlaska iza zavjese vremena gdje mu je Bog dao da zaviri u raj koji očekuje kršćane. Nazivom službe događaj koji se imaju dogoditi bil je upućivao na jednu sigurnost u budućnosti svakog kršćanina. Isus je dao fantastično obećanje. Možemo li mu vjerovati da će ga održati? Odgovor je rezonantno da. Kroz mnoge znake i čuda, uključujući i lomljenje okova smrti, Isus je dokazao da je bio svemogući Bog koji je živio kao običan čovjek i prema tome, on je u potpunosti u mogućnosti učiniti ono što je obećao da će učiniti. Idem vam pripraviti mjesto. I ako odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi da i vi budete gdje sam ja. Svaki vjernik u Krista dijeli ovu nadu s povjerenjem. Sljedeće noći na svečanosti Full Gospel poslovnih ljudi u San Bernardinu, Bill je govorio na temu Moderni događaji su razjašnjeni proroštvu. Njegov tekst je došao iz Luke 24 od 13-27. Nakon što je Isus uskrsnuo iz mrtvih, hodao je s dvojicom ljudi u mali grad po imenu Emaus. Ljudi ga na početku nisu prepoznali, te su mu ispričali što su znali o Isusu Nazarečaninu i njegovom raspeću prije nekoliko dana. Isus im je rekao, o bezumni i srca spora da vjerujete sve što su govorili proroci. Nije li trebalo da Kristo pretrpi i uđe u svoju slavu? I počevši od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. Bill je predložio neke citate iz pisma na koje je Isus mogao uputiti tog popodneva na putu za Emaus. Psalam 16.10. Uskrsnuo je iz mrtvih. Psalam 22.1. Povikao je na križu, Bože moj, zašto si me ostavio? Psalam 22 od 7 do 8. Podrugivali su mu se njegovi neprijatelji. Psalam 22.16. Ispunilo se, probodoše mi ruke i noge. Psalam 22.18. Ispunilo se, haljine moje dijele među sobom. Psalam 35.11. Optužili su ga lažni svjedoci. Psalam 41.9. Iznevjerili su ga njegovi prijatelji. Izaija 7.14. Začeće djevica. Izaija 9.6. Dijete nam se rodilo. Izaija 56. Bio je bičevan. Izaija 53.7. Bio je nijem pred svojim tužiteljima. Izaija 53.9. Bio je sahranjen s bogatima. Izaija 53.12. Umro je sa zločincima. Zaharija 11.12. Prodan je za 30 srebrnika. Zaharija 13.7. Napustili su ga njegovi učenici. Malahija 3. Ivan Krstitelj je bio njegov preteča. Nadalje, razmotrite sve tipove na koje je Isus mogao uputiti kroz Stari Zavjet, poput Postanka 22, gdje je Abraham uzeo svog sina Izaka na vrh planine s namjerom da ga žrtvuje i ispuni Božju zapovjed. Bilova poanta je bila. Isus je koristio citate iz pisma da objasni važne duhovne događaje tog dana. Isto tako, kršćani mogu razumjeti važne duhovne događaje danas tako da ih povežu s biblijskim proroštvima namijenjenim za ovaj dan. Bill je aludirao na svoju vlastitu službu, ali nije imao vremena na ovoj svečanosti navesti sve citate pisma koji su primjenjivi. Bill je rekao, promatrajte njega. Isus ih je uputio na Božju riječ. On nikad nije samo došao i rekao, zar me ne poznajete? Ja sam Mesija koji je uskrsnuo. On to nije rekao. On im je samo dao citate iz pisma i oni su morali sami prosuditi. Ivan Krstitelj je učinio isto. Evo ljudi, nemojte zaspati, sami prosudite. Sljedeće večeri, 7. prosinca 1965. Bill je propovjedao vodstvo u Covini u Kaliforniji na još jednoj svečanosti Full Gospel poslovnih ljudi. Ponovno je koristio bogatog mladog gospodara iz Marka 10.17-22 za tekst kao odgovarajući tip bogatog, samozadovoljnog laodicejskog crkvenog doba. Opisao je ovog mladog gospodara kao uspješnog poslovnog čovjeka koji je bio zabrinut za svoju dušu. Ovaj poslovni čovjek je vidio da je kod Isusa nešto drugačije i nadao se da će mu Isus reći kako da bude siguran da ima vječni život. Kad mu je Isus rekao da zaboravi na svoje bogatstvo i slijedi ga, mladi poslovni čovjek to nije mogao učiniti jer je mislio da je cijena previsoka. Htio je biti netko u očima svijeta. Bill je pokazao kontrast u stavu sa stavom mladog čovjeka po imenu Mojsije, koji se odrekao svog bogatstva i visoke pozicije u Egiptu da bi slijedio Krista, jer je prepoznao da je Krist najveće blago. Bill je naglasio da najveći netko što ikad možete biti je da budete sin ili kćer Božja.
Kad piramide postanu prašina i Egipat postane davna uspomena, Mojsije će i dalje biti živ jer je prihvatio vodstvo Krista umjesto da nastavi svjetovnim putovima. Kristovo vodstvo postiže se kroz njegovog svetog duha, koji usmjerava ljude k njegovoj riječi. Bilje rekao, ne možete doći k Bogu kroz vjerovanje ili kroz denominaciju. Postoji samo jedna stvar koju možete učiniti. Prihvatiti Isusa na njegovom prijestolju, biti spremni umrijeti sebi i svim svojim svjetovnim razmišljanjima i slijediti njega. Isus je rekao, riješite se svih stvari svijeta i slijedite mene. To je jedini način da imate vječni život. Stoga će Božje vodstvo danas uzrokovati da slijedite potvrđenu riječ časa po Duhu Svetom. Osjećala se ozbiljnost u Bilovom izlaganju, gotovo očajanje, kao da je predosjećao da mu nije preostalo mnogo života i koristio je ovu noć da sažme najvažnije poante svojih zadnjih 5 godina propovjedanja. Rekao je u svojoj završnoj molitvi. Molim Oče, ako je itko ovdje noćas određen za vječni život, neka bi ga sada prihvatili. Slomi njihova kamena srca. Ako žele mir, ako žele nešto što zadovoljava, nešto što daje sigurnost, neka bi prihvatili Kristovo vodstvo noćas koje će ih povesti u mir koje nadilazi svako razumijevanje, radost koja je potpuna i u nešto čemu ni sama smrt ne može nauditi. Daruj to, Oče. Još početkom studenog 1965. Perry Green je našao praznu zgradu blizu centra Tucsona koja je bila prikladna za crkvu. Nekad je bila židovska sinagoga izgrađena u Tucsonu. Do sredine studenog Perry je unajmio ovu zgradu, očistio je i otvorio njezina vrata za slavljenje. Nazvao ju je Tucson Tabernacle. William Branham je prvi put govorio u Tucson Tabernacle u nedjelju 21. studenog 1965. Zamolio je Perry Greena 5 minuta da ispriča svima koliko je sretan što konačno ima crkvu u Tucsonu koju on i njegova obitelj mogu redovito posjećivati. Potrošio je 27 minuta. Na neki način to je bila služba posvećenja, iako je više govorio o posvećenju kršćana nego o posvećenju zgrade. Završio je tako što je položio ruke na novog pastora i pomolio se za Perija i njegovu obitelj. Posljednji put Bill je govorio u Tucson Tabernacle u nedjelju navečer 12. prosinca 1965. Nakon službe Perry Greena, Bill je govorio 34 minute o važnosti uzimanja večere Gospodnje. Rekao je, postoje 3 fizičke stvari koje su nam ostavljene da ih učinimo. Krštenje u vodi, večera Gospodnja i pranje nogu. To su božanske zapovjedi. Moramo činiti te 3 stvari kao simbolu. Njegova služba večera Gospodnja ispostavit će se kao njegova posljednja snimljena poruka. Kad je završio svoju kratku službu, zamolio je Gospoda da blagoslovi vino i kruh, a onda je poslužio večeru Gospodnju nekolicini 100 ljudi koji su došli u crkvu te noći. Nakon što su svi ostali posluženi, uzeo je čašu vina s pladnja, podigao je pred zajednicom i rekao, citirajući Isusa, neću više piti od roda trsova sve do dana kad ću ga novoga piti u kraljevstvu Božijem. Kasnije taj tjedan, Bill je zamolio Dawsona Rileya da dođe k njemu u dvojni apartman i pomogne mu posložiti kolekciju pušaka. Iako je Dawson bio nekoliko dekada mlađi od Billa, njih dvojica često su zajedno lovili i postali su dobri prijatelji. Dawson je stigao u Billov dvojni apartman sat vremena prije podne. Bill je objasnio svoju dilemu. Htio je izložiti neke od svojih pušaka i pištolja u novoj sobi, ali je posjedovao previše pušaka da bi ih sve pokazao. Zato je htio da mu Dawson pomogne odlučiti koje puške izložiti. Meda je bila odsutna taj dan, što je Billu dalo slobodu da radi u nekoliko soba. Jednu po jednu izvlačio je puške iz nekoliko kutija i stavljao ih na krevete, stolove, stolice i pultove. Dok je Dawson pregledavao svaku pušku, Bill bi mu ispričao sve o njoj. Bill se sjećao povijesti svih pušaka i pištolja koje je imao, kako ih je dobio i što je upucao s njima. Oko podneva, Bill je pitao Dawsona bi li se htio provesti s njim do centra nešto pojesti. Odvezli su se u meksički restoran. Na povratku u dvojni apartman, Bill je rekao, znaš Dawson, nisam kupio niti jednu od tih puški. Sve sam dobio na dar. Zapravo, nekad bi dobio pušku poštom s čestitkom koja ne bi bila potpisana. To je nevjerojatno, brate Branhame. Ne bi znao niti kome zahvaliti. O, iznenadio bi se, rekao je Bill i onda se nasmijao jedinstvenim smješkom kao da zna zanimljivu tajnu. Dawson je bio znatiželjan.
Što misliš? Naprimjer, zamisli da se UPS kombi zaustavi ispred moje kuće i vozač mi da kutiju s puškom. Recimo da je to novi Sako model L61R Finbear. Svaćaš da je to skup poklon. Sako, razmišljao Dawson, nije li to finska kompanija? Da, jest. Sako pravi među najboljim puškama na svijetu. Sad zamisli da je osoba koja mi je poslala ovaj poklon htjela ostati anonimna, tako da na kartici piše od brata koji te voli. Neke moje puške stigle su baš tako. Nazad u dvojnom apartmanu nastavili su svoj projekt sortiranja vatrenog oružja i razgovarali o zaslugama i osobnoj povijesti svake puške. Negdje usred popodneva Bill je pitao, što se dovuklo ispred? Radili su u kući i Dawson nije ništa čuo, ali je rekao, idem vani pogledati. Otišao je do ulaznih vrata i izašao van. Dostavni kombi United Parcel Servisa bio je parkiran uz trotoar. Dostavljač je otvorio prtljažnik kombija i izvukao dugačku usku kartonsku kutiju. Odnio je Dawson u Rileyu i rekao, imam paket za Billa Branhama. Da, naravno, odgovorio je Dawson. On živi ovdje. Ja ću potpisati. Kutija je očito sadržavala pušku, a Dawson je bio poprilično siguran da zna koja vrsta će biti zbog tog malog primjera kojeg mu je Bill dao prije 3 sata. Tijekom mnogih njihovih lovačkih izleta promatrao je Billov dar kako se očituje na mnoge nevjerojatne načine da se ništa nije činilo nemoguće. Dawson je unio kutiju u kuću i položio je na kuhinski stol. Bill je odlijepio kutiju i otvorio je. Unutra je bila nova Sako puška, model L61R Finbear. U kutiji je bila kartica na kojoj je pisalo od brata koji te voli, ali nije bila potpisana. Dawson je ispustio kratak i dubok zvižduk. S istim jedinstvenim smješkom kojeg je imao u autu na putu doma s ručka, Bill je rekao, brat misli da ja ne znam tko ju je poslao, ali znam. Sljedećeg dana Bill je odveo Perry Greena u kuću koju je kupio da bi mu pokazao svoju novu sobu. Čim su parkirali na putu, Perry je primijetio stari točak kočije kako ukrašava dvorište. Bio je naslonjen na saguaro kaktus. To je bio drveni kotač s metalnim obrubom onakvom kakvog su rani doseljenici koristili na svojim kolima. Nedostajalo je nekoliko zubaca. Kad je Perry pitao o slomljenom kotaču kočije, Bill je objasnio kako je prije 28 godina, odmah nakon što su mu umrle supruga i kćer, sanjao da je sreo Sharon Rose na zapadu u staru kočiju sa slomljenim kotačem. Naravno, bila je beba kad je umrla, ali u snu je bila lijepa mlada žena. Sharon ga je pozdravila i pokazala na put u raj gdje ga je čekala njezina majka Hope. Bill je ispričao Perryju da je stavio ovaj stari slomljeni kotač kočije u svoje dvorište da ga prisjeća na njegovu prvu obitelj koju je slomila tragedija. Njegov novi dom predstavljao je njegovu drugu obitelj s Medom, Rebekom, Sarom i Josephom. Bill i Perry su ušli u sobu kroz vrata s istočnog kraja prostorije. Drvena vrata su bila ukrašena uz rezbarenim slikama divljih životinja. Jedna lijepa uzrezbarena slika prikazivala je afričkog lava. Soba je imala drveni oblog na 3 zida, drvene grede na stropu i pločice škriljevca na podu, zbog čega je bila grubo muški dekorirana. Veliki slikoviti prozori krasili su sjeverni zid i davali prekrasan pogled na Catalina planine udaljene samo nekoliko kilometara. Impresivan kamin bio je postavljen u jugozapadni ugao sobe. Zid pustinskog kanjona bio je naslikan na zapadnom zidu. Prikazivao je crvenkaste litice iznad potoka koji je curio oko i između crvenkastog kamenja. Mužjak i ženka Zeca stajali su na grebenu i promatrali potok koji je tekao u sjeverozapadni ugao sobe. Tu se nacrtani potok sretao s pravim vodenim tokom koji se slijevao preko nekih stijena u plitki bazen. Soba je bila puna pušaka, pištolja, lovačkih suvenira i uspomena s njegovih putovanja. Zidovi su bili puni prepariranih glava životinja koje je ubio na raznim lovačkim izletima. Mužjaka jelena, antilope, soba, losa, sjevernog jelena, planinskog jarca, ovna i 3 divlja vepra. Glava jelena bila je od životinje koju je upucao u Britanskoj Kolumbiji u rujnu 1961. Onog jelena za kojeg mu je mjesecima prije nego ga je upucao, Bog rekao kroz viziju da će imati 42 inča dugačke rogove.
Na podu ispred kamina ležao je tepih načinjen od afričkog leoparda, dar od Sidneya Jacksona. Na zidnu ploču bila je pričešćena najveća svjetska pastrva, riba koju je upecao u rijeci Salmon u Idahu u listopadu 1957. Na poliranom stolu od sekvoja stajao je zlatni orao s raširenim krilima u letećem stavu. U uglu pokraj prozora preparirani ris režao je na vjevericu dok je snježno-bijeli golub promatrao od iznad. Kad preparator dovrši posao na planinskom lavu kojeg je upucao u siječnju, Bill ga je htio postaviti uz bazen u uglu da izgleda kao da je puma upravo došla piti vodu. Naravno da je soba imala stol na kojem su bile poredane konkordancije nekoliko biblija. Stol i knjige bile su za čovjeka proučavanja. Tepih od medvjeđe kože bio je za čovjeka molitve. Zidovi i slikoviti prizori bili su za čovjeka vizija. Puške i lovački suveniri bili su za čovjeka pustinje. U petak 17. prosinca 1965. Meda je spakirala pune torbe odjeće za svoju obitelj, a Bill je ukrcao torbe u prtljažnik svog 1964 Ford karavana. Sara i Joseph su upravo došli iz škole na božićne praznike. Tako je Bill planirao odvesti svoju obitelj natrag u Jeffersonville za blagdane. U nedjelju ujutro, dan nakon Božića, namjeravao je iznijeti božićnu poruku u Branhamovom šatoru, službu koju je namjeravao nazvati "Dijete nam se rodilo". Također, dogovorio je održavanje posebnih sastanaka u auditoriju Parkview Junior srednje škole u Jeffersonville kasnije tijekom tjedna. Htio je naučavati na temu koju je namjeravao nazvati "Zmićev trag". Procijenio je da će mu trebati oko 4 sata da ocrta trag zmica kroz Bibliju, počevši sa zvijeri u Edenskom vrtu i prateći Kajenovu genetsku liniju cijelim putem do zvijeri u knjizi Otkrivenje. Rebeka nije išla sa svojom obitelji na ovaj izlet. Imala je 19 godina i bila je zaručena za vojnika koji se zvao George Smith. George je imao slobodna 2 tjedna iz vojske i dolazio je u Tucson za Božić. Rebeka je naravno željela provesti što više vremena sa svojim zaručnikom. Bill je zamolio svoju najstariju kćer da preseli obiteljsku odjeću i male kućne predmete iz unajmljenog dvojnog apartmana u Park Avenue u njihov novi dom na podnožju brda. Novi namještaj kojeg su naručili trebao je stići prije Božića. Ako im se preseli odjeća i kuhinsko posuđe dok ne budu u gradu, onda kad se obitelj vrati, mogu se odmah preseliti u svoju novu kuću. Prije zore u subotu 18. prosinca 1965. Bill je probudio svoju djecu iz sna i smjestio na stražnje sjedalo svog smeđeg karavana. Meda je sjela na suvozačevo mjesto, a Bill je sjeo za volan. Zrak je svježe mirisao zbog kiše koja je padala na Tucson tijekom noći. Prije odlaska iz grada, odvezao se do kuće svog sina gdje je Billy Paul spakirao i pripremio Chevrolet. Billy Paul i Lois su vodili svog 4-godišnjeg sina Paula na ovaj izlet, ali su ostavili svog 13-mjesečnog sina Davida dadilji. Billy Paul je poveo i zajedno su se 2 automobila uputila na istok na međudržavni autoput 10. Do 6 sati svjetla Tucsona bila su iza njih. Od Tucsona u Arizoni do Jeffersonville u Indijani je 2800 km. Tijekom prošle 2 godine Bill je vozio između svoja 2 doma nekoliko puta, tako da je dobro poznavao put. Obično bi put potrajao 2,5 dana vožnje. Nakon 12 sati i 800 km stali su večerati u restoran u Clovisu u New Mexicu, oko 13 km od granice s Teksasom. Bill nije bio jako gladan, tako da je zamolio samo komad pite od limuna i bjelanaca. Bill i Billy Paul razgovarali su o mogućnostima i složili se voziti još 160 km, a onda prenoćiti u Amarillo u Teksasu. Izvještaj o vremenu na radiju rekao je da pada snijeg u Amarillo, ali to ih nije zabrinjavalo. Navikli su voziti po snijegom prekrivenim cestama. Na putu prema automobilima, 10-godišnji Joseph je pitao svog oca može li se povesti s Billyem Paulom. Obično je Bill vodio svog najmlađeg sina sa sobom, ali večeras je rekao da se Joe može povesti sa svojim starijim bratom. Billy Paul je ponovno poveo. Bill ga je izbliza pratio. 14-godišnja Sara, sretna što ima cijelo zadnje sjedalo karavana za sebe, legla je i zaspala. Sad je bilo mračno. Oblaci su prekrivali zvijezde. Mlađak se trudio sjati svoje mutno svjetlo kroz oblačno nebo.
Mali grad Texico u New Meksiku nalazi se odmah prije državne granice s Teksasom. Na istočnom kraju Teksika trebali su skrenuti u lijevo da bi izašli na autoput 60 u sjeveroistočnom smjeru prema Amarillo. To je bilo teško raskrižje gdje je prometni otok štitio odvojak. Billy Paul je skrenuo, ali je njegov otac produžio. Billy Paul je skrenuo pokraj puta i čekao. Pogledao je na sat i vidio da je 7:20 na večer. Nakon 5 minuta vidio je da njegov otac pravilo skreće na autoput 60. Billy Paul je stavio Chevrolet u brzinu i skrenuo svojim autom natrag na put ispred svog oca. Sad su bili u Teksasu. Trebali su proći 7 malih gradova prije nego stignu u Amarillo. Drugi grad kroz koji su se provezli bio je Bovina. Sljedeći grad na njihovom putu bio je Friona. Pošto je ovaj potez autoputa bio ravan i sa širokim zaustavnim trakom, Billy Paul se osjećao ugodno voziti 100 km na sat. Oko 5 km jugozapadno od Frione, Billy Paul je naišao na sporiji automobil u svojoj traci kojeg je obišao. Kad se vratio u pravu traku, primijetio je jedno svjetlo kako ide prema njemu iz suprotnog smjera. Najprije je pomislio da se radi o motoru. Skoro prekasno shvatio je da automobil vozi po sredini ceste s upaljenim svjetlom na vozačevoj strani. Billy Paul je naglo zakrenuo volan u desno i skrenuo na zaustavni trak, jedva izbjegavši sudar. Prijeteći automobil proletio je pokraj njega bez skretanja, kao da je vozač pijan i nesvjestan bilo kakve opasnosti. Kad je Billy Paul skrenuo natrag na put, pogledao je u retrovizor provjeriti hoće li automobil kojeg je upravo prešao proći neoštećen. Vidio je sudar, čuo ga u daljini i osjetio kao čvor užasa u svojim prsima. Instinktivno je nogom stisnuo kočnicu. Lois je okrenula glavu prema sudaru. Vrisnula je, to je auto tvog tate. Billy Paul je polukružno okrenuo auto i požurio natrag prema nesreći. Ne može biti tata, rekao je drhtavim glasom. Auto kojeg sam pretekao bio je između mene i tate. Kad je Billy Paul stigao na mjesto nesreće, njegova svjetla otkrila su scene iz noćne more smrskanih automobila i ozlijeđenih tijela. Jedan auto bio je 1959 Chevrolet Caravan, a drugi Ford Caravan njegovog oca. Pošto je Chevrolet prešao centralnu liniju, Ford ga je pogodio lijevim svjetlom u lijevo svjetlo, što je uzrokovalo da su se auti snažno zapleli dok su se gužvali. Desni kotač na Billovom karavanu nije bio oštećen, ali je lijevi prednji kotač bio zgnječen u prostoru za motor. Dva motora su sad bila nekoliko metara udaljena, a para se dizala iz oba oštećena hladnjaka. Ulje i razbijeno staklo bili su rasuti po kolniku između njih. Udar je izbacio vozača Chevrolet-a na cestu gdje je ležao licem prema dolje i nepokretan. U ovom trenutku pregledavao ga je čovjek iz automobila kojeg je Billy Paul pretekao. Sve ovo Billy Paul je vidio na brzinu. Onda je vidio svog oca. Udarac ga je toliko jako bacio prema naprijed da mu je gornji dio tijela probio šofer šajbu. Sad je ležao napola unutar i napola izvan automobila. Mede i Sare nije bilo na vidiku. Čim je Billy Paul parkirao, Lois je otvorila svoja vrata i potrčala prema karavanu. Billy Paul je rekao Josephu i Paulu da ostanu u autu, a onda je pratio svoju suprugu. Lois je otišla na suvozačevu stranu, naći Medu i Sara, a Billy Paul je pokušavao pomoći svom ocu. Billova glava ležala je na oštećenoj haubi. Lijeva ruka bila mu je zarobljena u razbijenim vratima, a lijeva noga mu je bila zamotana oko stupa upravljača. Brzo je Billy Paul pregledao stanje svog oca. Izgledalo je beznadno. Pružio je ruke preko zakrivljene haube i nježno uhvatio glavu svog oca. Upravo tada Joseph je vrisnuo. Bez da je otvorio oči, Billy je pitao, tko je to bio? To je bio Joseph, odgovorio je Billy Paul. Reci Josephu da je sve u redu, rekao je Bill slabašno. Nakon trenutka odugovlačenja pitao je, možeš li me izvući? Ne, ne mogu. Onda je dobio inspiraciju. Tata, pogledaj me. Billy je otvorio oči. Izgledale su daleko. Billy Paul je rekao, ako kažeš riječ, tata, izaći ćeš odatle. Billy je zatvorio oči i okrenuo glavu od svog sina.
S druge strane auta Lois je povikala: Billy, mama ti je mrtva. Billy Paul je otrčao na drugu stranu auta gdje je našao Medu prignječenu na podu, stisnutu između stolice i ventilatora. Tražio joj je puls. Najprije ga je pokušao opipati na njezinom vratu, a onda na šaci. Nije ga mogao opipati. Koliko se njemu činilo, njezino srce je prestalo kucati. Čuo je Saru kako stenje na stražnjem sjedalu. Potrčao je oko auta, naslonio se blizu svom ocu i rekao: Tata, znam da si jako ozlijeđen, ali ne znam kako da te izvučem bez da te još više ozlijedim. Moram čekati da dođe pomoć. Čujem Saru i mislim da će ona biti dobro, ali tata, mislim da je mama mrtva. Bill je malo podigao glavu i pitao: Gdje je ona? Ona je dolje na podu, tebi s desne strane. Lagano, bolno, Bill je ispružio svoju desnu ruku dok nije osjetio svoju suprugu. Onda se pomolio: Gospode, nemoj dopustiti da mama umre. Budi s nama u ovom času. Za trenutak Meda se malo pomakla i jauknula. Billy Paul je pitao da pokušam izvući mamu iz auta. Ne, šapnuo je Bill. Samo je pusti dok ne dođe pomoć. Pusti i Saru također. Do sad zaustavilo se još automobila i mnogi ljudi su nudili pomoć. Netko se odvezao u Frionu javiti državnoj patroli za nesreću. Policijski auti, hitna pomoć i šlep služba stigli su na lice mjesta. Bolničari su izvukli Medu i Saru iz karavana, stavili ih u hitnu pomoć i brzo ih odvezli u bolnicu u Frioni. Uskoro se hitna pomoć vratila po ljude iz drugog auta. Vozač 1959 Chevrolet-a je umro, ali su tri putnika i dalje bila živa, iako su bili teško ozlijeđeni. Dok je hitna odvozila ljude u bolnicu, spasioci su pokušavali izvući Bila iz smrskanog karavana. Njegov lijevi lakat bio je stisnut u zakrivljenom metalu vrata. Uz pomoć metalnih poluga i čekića, spasioci su pokušali silom otvoriti vrata, ali nisu uspjeli. Svi prisutni znali su da isteće vrijeme za spasiti Bilov život. Promatrač je predložio riskantan plan. Billy Paul je htio pokušati. Ovaj čovjek je vozio kamion s pogonom na sva četiri kotača opremljen teškim lancem. Stao je kamionom ispred karavana i zakačio lanac za okvir na prozoru. U isto vrijeme vozač šlep službe zakačio je svoj lanac za stražnji branik karavana. Kad su dva kamiona povukla, karavan se razvukao na nekoliko milometara. To je bilo dovoljno da se otvore zaglavljena vrata. Billy Paul je ušao u smrskan automobil kroz stražnja vrata i sad je mogao osloboditi ruku svog oca iz prednjih vrata. Onda se sagnuo ispod kontrolne table i odmrsio nogu svog oca iz stupa upravljača. Što je pažljivije mogao, podigao je i povukao svog oca prema vratima gdje su druge jake ruke čekale da mu pomognu. Billy Paul se odvezao sa svojim ocem u kolima hitne pomoći u malu bolnicu u Frioni. Medicinsko osoblje tamo ubrzo je shvatilo da su Bilove ozljede previše ozbiljne da bi mu oni spasili život sa svojom ograničenom opremom. Dogovorili su prebacivanje Bila, Mede i Sare u Northwest Texas bolnicu u Amarillo. Meda i Sara su odmah prebačene u kola hitne pomoći i poslane na put od 110 km. Bilovo stanje još uvijek nije bilo dovoljno stabilno da bi riskirali držati ga u kolima hitne pomoći 90 minuta. Tijelo mu je doživjelo šok i trebala mu je transfuzija krvi da preživi noć. Nažalost, ova mala bolnica nije imala dovoljno odgovarajuće krvne grupe u svojoj banci krvi da mu daju onoliko koliko mu je bilo potrebno. Billy Paul je ponudio donirati svoju krv, ali provjera je otkrila da njegova krv nije odgovarajuća za njegovog oca. Lokalni šerif je ponudio donirati krv i ispostavilo se da odgovara. U 6 sati ujutro Bila su ukrcali u kola hitne pomoći i otpremili. Billy u Paulu je ponovno dopušteno da se vozi u stražnjem dijelu hitne pomoći sa svojim ocem. Stigli su u bolnicu u Amarillo u 7:30 u nedjelju ujutro 19. prosinca. Nakon što se raspitao o svojoj mami i sestri, Billy Paul je otišao u čekaonicu gdje je telefonirao članove obitelji i prijatelje i rekao im što zna. Sara je slomila nekoliko pršljenova u kralježnici. Leđna moždina joj nije bila oštećena te i dalje osjećala ruke i noge, tako da su liječnici tamo vjerovali da će u konačnici biti u redu.
Sara je također imala ozbiljne posjekotine u ustima od ortopedske proteze koju je nosila u vrijeme nesreće. Medijni ishod bio je manje obećavajući. Imala je posjekotine, modrice, slomljene kosti i potres mozga. Bilovo stanje bilo je još gore od Medinog. Pošto su mu kosti u lijevoj ruci i lijevoj nozi bile slomljene na brojnim mjestima, liječnici tamo nisu još znali hoće li ih moći ispravno poravnati. Dok je Billy Paul obavljao telefonske pozive, liječnici su operirali njegovog oca. Do sad je Billy Paul bio budan 24 sata. Bio je iscrpljen od napora svoje tjeskobe. U 8 sati Perry Green je ušao u čekaonicu i ponudio preuzeti Billy Paulove samonametnute telefonske dužnosti. Billy Paul je pružio Perryu telefon s listom koga zvati, a onda se ispružio na kauč i odmah zaspao. Nakon nekog vremena, medicinska sestra je rekla Perryu da je gospodin Branham upravo izašao iz operacije i da mu je stanje i dalje kritično. Pitala je bi li ga Perry htio vidjeti. Perry je predložio da probude Billy Paula i dopuste mu da uđe pogledati svog oca, ali medicinska sestra smatrala da je bolje da ga puste neka spava. Perry je ušao na intenzivnu njegu. Najprije se zaustavio uz Medin krevet. I dalje je bila bez svijesti. Lice joj je toliko oteklo da ju je bilo teško prepoznati. Bijela zavjesa odvajala je njezin krevet od drugih pacijenata na intenzivnoj njezi. Perry je otišao uz Billov krevet. Billova lijeva ruka i noga bile su čvrsto nategnute i disao je kroz cijev u svom dušniku. Perry je rekao, brate Branhame, kad bi samo rekao riječ. Bill nije odgovorio. Tiho je Perry zapjevao, na krilima snježno-bijelog goluba. Pred kraj pjesme Bill je otvorio oči. Blagi osmijeh nabrao mu je usne. Perry je rekao, brate Branhame, sinoć sam vidio mjesec kao luk od svjetla s krvovo-crvenom suzom kako kapa na dnu. Nikad prije nisam vidio nešto tako. Bill se slabašno pomakao kao da želi sjesti. Pokušao je nešto reći, ali riječi su mu se izgubile u cijevi za disanje. Medicinska sestra je došla i rekla, gospodine Green, vaših 5 minuta je isteklo. To je bio posljednji put da je William Branham odgovorio na ljudski glas. Ubrzo je pao u komu. Tijekom sljedeća 3 dana, mnogi ljudi došli su u Amarillo podržati obitelj Branham svojom prisutnošću u bolnici i svojim molitvama. U utorak 21. prosinca, Meda je došla k svijesti. Iako je prepoznala Billy Paula i Rebeku, nije se mogla sjetiti ničeg po pitanju nesreće. U srijedu su se liječnici zabrinuli zbog prekomjerne otečenosti Billovog lijevog oka. Ocijenili su da je uzrokovano otjecanjem u mozgu, ozbiljnim stanjem koje može rezultirati smrću. Predložili su operaciju koja će ukloniti mali komad lubanje iznad njegove lijeve sljepočnice. To bi trebalo osloboditi pritisak unutar njegove lubanje. Odluka o tome da ga operiraju ili ne pala je na 30-godišnjeg Billya Paula. Nakon što se konzultirao sa svojom obitelji i molio sa 65 kršćana u čekaonici, Billy Paul je potpisao obrazac kojim liječnicima daje dozvolu za operaciju. Iako je procedura učinila ono što su se liječnici nadali, Billy je i dalje bio bez svijesti. U četvrtak je dr. Heinz, ortopedski kirurg, izvijestio da se slomljene kosti u Billovoj lijevoj ruci vraćaju na svoje mjesto. Dr. Heinz se nadao da će kroz nekoliko dana moći prestati s istezanjem i staviti Billu gips na ruku. Cijeli taj tjedan telefon u bolničkoj čekaonici neprestano je zvonio, dok su ljudi diljem svijeta zvali pitati za stanje Williama Branhama. Ljudi u čekaonici na smjene su odgovarali na telefon i davali izvještaje. Perry Green je volontirao odgovaranjem na telefon između 3 i 6 sati svako jutro. U petak, u 4:37 ujutro, medicinska sestra je rekla Perryu da je gospodin Branham prestao samostalno disati te ga je spojila na respirator. Sati su prolazili. Bio je hladan vjetrovi dan, vani i sumoran, tmuran dan u čekaonici. Oko 5 sati popodne, Billy Paul je otišao u bolnički restoran jesti. Perry Green je sjedio u čekaonici. Medicinska sestra je izišla s intenzivne njege sa suzama u očima. Gospodine Green, hoćete li dovesti gospodina Branhama? Doktor Heinz ga želi vidjeti. Je li gotovo? Pitao je Perry. Klinula je glavom i okrenula se.
Perry je pronašao Billy Paula u restoranu i prenio mu poruku. Zajedno su se njih dvojica vratili u čekaonicu intenzivne njege gdje ih je medicinska sestra zamolila da pričekaju u sobi za konzultacije pokraj pulta za medicinske sestre. Uskoro je dr. Hines došao i rekao: "Gospodine Branham, imam tužnu vijest za reći vam. Vaš otac je umro u 5:49 ovog popodneva." Bio je 24. prosinac 1965. Badnjak. Iako je imao samo 56 godina, svima koji su ga poznavali bio je oduvijek. Nedugo nakon Božića, Meda i Sara Branham letom su prebačene u Jeffersonville u Clark County Memorial bolnicu. Iako su se majka i kćer polako oporavljale, niti jedna nije bila dovoljno dobro da prisustvuje sahrani. Pogreb Williama Branhama održan je u Jeffersonville u srijedu 29. prosinca 1965. Stotine ljudi nagurale su se u Branhamov šator, a mnogo više ih je sjedilo u parkiranim autima izvan šatora i slušalo pogrebnu službu na svojim radijima. Pastor Orman Neville održao je govor. Kad se pogreb razišao, trebalo je više od sat vremena da svi prođu uz lijes i pogledaju tijelo posljednji put. Tijelo Williama Branhama nije sahranjeno tog dana. Umjesto toga vraćeno je u kuć mrtvačnicu gdje je stavljeno u sef za pohranu. Billy Paul je htio da njegova maćeha odluči hoće li njezin suprug biti sahranjen u Jeffersonville ili u Tucsonu. Pošto je Medin um i dalje bio zbrkan zbog potresa mozga, mjeseci su prošli prije nego se osjećala dovoljno dobro da odluči. 11. travnja 1966. William Branham je sahranjen na Eastern groblju na križenju 8 i Graham ulice u Jeffersonville u Indiani, samo kvart dalje od Branhamovog šatora. Kasnije je spomenik u obliku piramide stavljen na njegov grob. Na vrhu ove metar i pol visoke piramide stoji mjedeni orao s podignutim krilima i otvorenim kandžama kao da slijeće s neba. Dva stiha iz pisma gravirana su u stranicu ove piramide. Malahija 4.5 stoji uz otkrivenje 10.7. Evo, poslaću vam proroka Iliju prije nego dođe dan Jahvin, dan veliki strašan. Nego će se u dane, kad se oglasi sedmi anđeo, čim zatrubi, dovršiti tajna Božja, kao što je on navijestio svojim slugama, prorocima.